Termin. Ko ti je to rekao da znam da volim? Ja to samo zgrćem prašinu u koju sam nekada otišao. Ko te navede da se nosiš mišlju kako se za tebe borim? Ja to samo junačim, srce usahlo. Ne vjeruj kako štetim ti sobom, ja oskudni oružjem sam sada više nego ikad. I u istom tom junaštvu grcam i kopnim. Da li te je topla riječ kupila moja ili je dodir bio nježan kao zora? Usnilo li si kako htio sam te, bez da na čeru izgloniti bora? Ko ti je to rekao da znam da volim? Jer znam da krivotvoriću ljubav ti. Ako samo još jednom raspijem se u zrak, te u nadi uspijem skupiti te u šaku soli i dovršim nešto što sam počeo još prije. Vjetrom tiho šapat slati, gdje suzno se proli, ovaj pusni i zakasnili sat.